Haydi ne yazıyor? Bilmiyorum ya bu kanalı bırak. Vrela, vrela kahva. Vrela. Još malo hladi. Da vidimo kakvi su jabuke. Ima dobri izbor. Bože, sad ću vidjeti kakvi su. Još. O, puno su flekave, ne znam zašto. Nisu još zrele, ali kad uzriju budu dobre, lijepe, slatke. Evo ovdje mi krenemo kad idemo specanje. Beremo jabuka, jedemo. Tako. Ove su ovdje čišće, ljepše, nisu flekave. Ova je ova kakva je bila. Ovo sve događa pored autoputa broj 89. Mašala, mašala, mašala. Biće pekmeza. Biće pekmeza. Biće pekmeza. Ovo žuto. Doga mi dobro su, zrele. Čekam ovdje rana, a ono izgleda neće. Dobre.